Zastupnika Milanovića je u Rimu koji govori nije još sve izgubljeno, učinit će sve da ne bude izgubljeno. Ako uzmemo obzir njegove ovlasti i stanje političkih faktora pa je međunarodni, koja je realna opcija, može li se nešto, što konkretno, kad i što se može dogoditi da se stanje promijeni? Ja ću postaviti o tome, ćemo sad i šire na okruglom stolu. Dakle, ove nametnute izmjene izbornog zakona su donijeli visoki predstavnici koristeći bonske ovlasti, gdje imaju ovlasti, dakle, apsolutnog monarha de facto, iznad parlamenta, iznad svega, i nijedna od tih odluka nije prošla parlamentarnu proceduru. Dakle, kao što je visoki predstavnik mogao tada promijeniti izborni zakon, može ga izmijeniti sada vraćajući ga na načela Daytona i na ono što je presudio Ustavni sud. Primjerice da hoće. A zna se ko stoji za visokog predstavnika.